Američki transportni avion C-17 tijelom poginulog hrvatskog vojnika Josipa Briškog u ranim jutarnjim satima sletio je u Zagrebačku zračnu luku. Hrvatski vojnik dočekan je uz najviše državne počasti. Uz Josipovu obitelj na dočeku su bili predsjednica Republike i vrhovna zapovjednica oružanih snaga Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik vlade Andrej Plenković, ministar obrane Damir Krstičević, te načelnik glavnog stožera oružanih snaga general zbora Mirko Šundov. Na dočeku hrvatskog vojnika poginulog u NATO-ovoj misiji potpore miru u Afganistanu bili su i predstavnici zemalja članica NATO-a, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Njemačke, Češke i Albanije.